Oko derbija između Dinama i Hajduka oduvijek se vezalo najviše tenzija, bez obzira u kojoj se konkurenciji igrali. Izuzetka nema niti ovog puta kada je riječ o juniorskom derbiju. U sklopu projekta Prva HNL juniori više puta smo imali prilike gledati zanimljive utakmice između ova dva kluba. Primjerice, pretprošle sezone na Maksimiru Dinamo razmontirao tadašnje nade Hajduka s čak 5:0, a predvodio ih je bivši Hajdukovac Marko Grčić. Prošle godine Hajduk je uzvratio na Poljudu pobjedom 4:1, a najbolji igrač susreta bio je nekadašnji pionir Dinama, kasnije kadet Croatia Sesveta, Tomislav Kiš. Oko tog igrača se i danas vode polemike kako je završio na Poljudu, a ne u Maksimiru. Takvih primjera ima mnogo u oba smjera, a jedan takav, najfriški, je onaj Ivana Prskala, trenutno ponajboljeg strijelca lige, koji je ljetos iz Maksimira preselio u redove majstora s mora. Dinamo je uvijek težak protivnik, na Maksimiru je jako teško gostovati. To će biti jedna od najtežih utakmica naših, tu ćemo vidjeti gdje smo i šta smo. Pa igrača sve poznajem, zato će mi biti jako teško istrčati na terenu u četvrtak. Mislim da s našom igrom i mislim da smo kvalitetni od njih, s našom igrom da možemo doći do boda ako ne i do pobjede. Ove sezone Hajdukove juniore s klupe predvodi trenerski dvojac Hari Vukas, Jurica Vučko. Upravo su oni najzaslužniji za prošlosezonsku Hajdukovu kadetsku titulu. A kako Hari Vukas gleda na svoj prvi veliki derbi kao trener u juniorskoj konkurenciji? Imamo par igrača u prvoj ekipi koji još uvijek imaju pravo igra za juniore, ne igraju. Neki igrači su ustupljeni i našem drugom pogonu, Stobrečkom Primorcu. A moram kazati, bez da se opravdavam, ali jednostavno moram to naglasiti, da ima par igrača koji su također naši potencijali, stipendisti, reprezentativci, ali nažalost nisu u trenažnom procesu, neki čak od početka sezone, a neki i tijekom sezone. Tako da kad se sve zbroji, jedna to brojka koja raste i preko 10 igrača na koje ne možemo računati, ali kažem, zato su tu ovi drugi mlađi koji pokušavaju ugrabiti svoju šansu. Na kraju krajeva to su prošlogodišnji prvaci i juniorskoj i kadetskoj konkurenciji, tako da je sve na njima. Moje razmišljanje je da u ovakvim situacijama, u kakvom je sada klub i kakvu politiku ima, mislim da nikad lakše nije nekom mladom igraču doći do prve ekipe, znači sve je na njima. Da svojim radom, trudom, zalaganjem na treninzima i utakmicama opravdaju povjerenje koje dobijaju i da opravdaju svoj potencijal koji imaju. Trener Hajdukovih juniora misli da nas očekuje derbi drugačiji od onih koji smo do sada navikli gledati. Obično u prvenstvenim utakmicama, vjerojatno i mi i Dinamo, većinu utakmica dominiramo, ekipe se zatvore na svojoj polovici, žele iz tog čvrstog bloka pokušati izaći u nekakvu kontru. Ovo će biti jedna sasvim druga utakmica gdje su dvije ekipe koje će igrati otvoreno, napadački i nadam se da će publika moći uživati. Normalno, nadam se da će naši momci, kao i uvijek u Maksimiru, što odigramo dobro, da ćemo i ovaj put odigrati dobro. Voditelj Lokomotivine škole nogometa Jurica Čabraja dobro je upoznat sa Dinamovim mogućnostima. Naime, poznato je da su Dinamo i Lokomotiva bratski klubovi. Najavio je laganu pobjedu kadeta Dinama koji ove sezone besprekorno dominiraju prvenstvo, ali smatra da u juniorskoj konkurenciji Maksimirske modre očekuje nešto teži posao. Kod juniora Dinamo je već dio igrača proslijedio prema seniorskim ekipama, kao što je i igrač Mali Pavičić koji je bio prošle godine proglašen za igrača juniorske lige. I oni su nešto oslabljeni, ali mislim da će Dinamo i jednu i drugu utakmicu dobiti. Ivo Milić je dugogodišnji stručni sukomentator Meteora produkcije, a trenutno obnaša funkciju trenera juniora u nogometnom klubu Zagreb. S nama je već pratio nekoliko derbija, a i za ovo tjedni smatra da će biti utakmica s posebnim nabojem. Dinamo Hajduk uvijek utakmica zanimljiva s posebnim nabojom, znači bez obzira, ja kažem, i na mjesto i na tablici i kvalitetu, Dinamo Hajduk je uvijek derbi. Koliko poznam situaciju, Hajduk igra dosta s mlađih igrača, 95. godište, ima dosta problema s nekim ozlijeđenim igračima, dosta se čujem s kolegom Vukasom, ima određenih problema, ali kažem, ja očekujem jednu neizvjesnu utakmicu tvrdu, pa ko bude bolji će dobiti. Na kraju smo se vratili do bivšeg Dinamovca, a danas igrača Hajduka, mladog Ivana Prskala, koji je u svega nekoliko riječi dao prognozu derbija. Ja očekujem našu pobjedu.